Centar većine večernih zabavnih igara bila je vrtjeljka. Sastavljena je iz dva dijela stožera koji je zaboden u zemlju i na njemu grede koja je dugačka od 6 do 8 metara. Greda je na krajevima usječena da bi se igrači udobnije oslanjali grudima. Trebalo je biti i snažan i vješt, pa je dobro zavrtjeti i što više se u visine vinuti. Thank you.